Dobar dan poštovani posjetitelji, ja sam Nenad iz Mikronisa i danas ću vam pokazati što se sve nalazi u kutiji najnovijeg prijenosnika iz HP-a, znači ProBook 4530S serije. Imamo upute za upotrebu. Sa njim u kutiji dolazi torba. U kojoj se naravno nalaze baterija, i unutra imamo i adapter za struju. Ovo je naš najnoviji prijenosnik, najnovijeg dizajna, dolazi i sa najnovijim procesorom Intel i3 sa Sandy Bridge tehnologijom, naravno isto metalizirano kučište. Imamo numeričku tipovnicu. Ekran je anti-glare, 15.6 veličine, HD rezolucije, 1366x768 piksela. Ima integriranu grafiku, Intel HD Graphics 3000, koja je vrlo, vrlo dobra i vrlo jaka. Ima 3 GB RAM memorije, 320 GB SATA disk koji se vrti na 7200 okretaja. Sa njim ćete dobiti Windows 7 Home Premium. Ovdje naravno nam se nalazi kamera koja je HD rezolucija od 0,92 megapiksela. Sa strane od utora imamo USB, što je najzanimljivije i USB 3.0. Imamo HDMI, LAN, imamo VGA izlaz, Express card. Ovdje naprijed imamo čitač kartica, uture za mikrofon i slušalice. Sa strane još imamo dodatni USB i imamo DVD čitač. Ovo je naše najnovije računalo u našoj ponudi. Ja se nadam da se vidimo u Mikronisu ili HP Brain Store u Areni. Hvala, doviđenja.